usprkos mogućim primjedbama koje očekujem, osjećati kao da sam zastupnik, a ne ministar, i spreman sam na sva pitanja odgovoriti. Svjestan sam i toga da obnova nije i ne teče planom kako bi htjeli, ali od jednog veliko, ali moram reći. Obnova Hrvatske, odnosno Banovine i prostora zagrebačkog potresa u dijelu javne infrastrukture, pri tome mislim na promet, evo moj kolega Butković može reći što radi ministarstvo na Banovini, u dijelu koji se odnosi na infrastrukturu, dakle prometnu i komunalnu, na obnovu javnih zgrada, se radi jako puno. Mi smo i ja osobno nezadovoljni dijelom koji se odnosi na obnovu privatnih kuća. Jeste svjesni da je to najvažniji dio? To je važno i to stvara sliku. To stvara sliku. Ali vjerujte, milijardu eura, samo iz jednog fonda će se unijeti, uložiti u obnovu javnih zgrada, bolnica, škola, domova zdravlja, muzeja, zgrada uprave i tako dalje, to će i na prometnice, na dijelu prije svega Banovine. Pa i u Zagrebu, mostove se zagrebački obnavljaju kroz ovaj potres. Potres je vjerojatno nešto tu ubrzao njihovu nestabilnost, ali omogućit ćemo tim sredstvima da ono što nismo godinama ulagali u prometnu infrastrukturu, sada na tom prostoru obnovimo.